Lijepi pozdrav uoči još jednog druženja s košarkom. Pogotovo što je u Dalmaciji malo posustao taj stvar i stvarno prikupe najbolje od toga, od svih. Brzih protudara, čim više guranja u leđa protivniku, samo da prođemo petorku. Ukić, Babić, Ukić koji je pogodio tricu. Međutim, Marko se stvarno jako dobro postavlja, Arapović se jako dobro postavlja u obrani i svaki put je zaustavio put. Ostaje ovih početnih P1, ponovno brzi napad, Ukić nije uspio završiti, ali minute odbrane. Ovo je način kako je Cedevita igrala cijelu prošlu sezonu i tako su počeli i ove. Još jednom nije prošlo na brzinu od onog timeouta, Cibona se definitivno bolje vraća, Bilan za Ramljaka, Ramljak vrlo lijepo. Odlično pokušavao na Luku Babića, tamo onda izaći na taj šut. Evo sada ide van. Van je to isturilo, Lalić pokušao skočiti u napadu, ali ostao bez lopte. Ramljak je slomio Rozića, a Arapović... Granost i za Cedevite u ovoj akciji. Na toj poziciji organizatora Cedevita ima zaista vrhunski izbor. Evo prve trice za Gordić. Dobar protok lopte, Babić za novu tricu i zabija umjesto Gabrića. Babić preko Žižića, Babić! Babić je danas vruć. I finalne utakmice, ovo je za sada Josipe u stilu onog Kyrie Irvinga koji napravi karijer. Delaš na ulaz, Žižić se nadao nekakvoj blokadi, ali ništa od toga. Novi poeni za Cedevitu koji već ima 24, ovo je ušlo. Otvorio je cijelu stranu. Ovo je već iskustvo bilo, ja. Ali izazivao ga je zapravo Blassingame da krene na ovaj ulaz. Nakon više od 5 minuta igre su tek stigli prvi poeni za Cibonu iz igre. Ukić gotovo. I dalje napadaju na isti način i cijelo vrijeme preko Blassingama, a šut. Evo jedna akcija, Kuridža se ovo, bravo. Gura Cedeviti u leđa. Siriščević brzo za tricu, ali što je najvažnije precizno. Čudno dodavanje Delaša, ali prošlo je i onda Bilan. Da, prvo težak pas sa strane Babića. Blassingame sada ide na tricu i pogađa Blassingame. Ide sada na Antu Delaša. Ante Delaš pored Lalića i... Siriščević i Jagodić Kuridža. Ponovno dobro zatvoren obruč Cedevite. Je pogodio za Cedevitu. Ponovno Blassingame vrti, Blassingame za Lalića, izgubio loptu pa mu se vratila, pa je još jednom izgubio. Cedevita napada na plus 9. Ponovno Ukić. I kroz njih protriči, onda nekakav brzi šut, teško on može nešto napraviti iz driblinga, sam sebi iskreirati. Slažem se, ali pravo je uvjereni da prekršaja nema, prekršaj je sviran, da vidimo. Ilepić i dalje ostaje na terenu u vanjskoj liniji sa Gordićom i Antom Delašom. Evo jedne lijepe akcije za Nemanju Gordića. Ali koliko se sad u ovoj situaciji vidjelo, odličan prodor od Gordića. Evo Pilepića u prvoj njegovoj akciji gdje je tijekom SAD-a diljem zapravo bio onaj media day, pa se je puno pričalo i sa trenerima i igračima. Cedevita u ovom trenutku po imenima ima odmah uz crvenu zvezdu ponajbolju momčad. Relativno mirnoj sezoni. A za Cedevitu jasno i to igranje Eurolige će biti dodatni izazov. Ukić i Bilan, ostao Jagodić Kuridža na njemu. Pokušava to probiti Gordić, Ukić za tricu i Ukić! Ide trica. Blassingame, Siriščević za tricu, ide! Siriščević, Rozić, Jagodić Kuridža i Lalić, to je sada klasična petorka Cibone, odličan pas za Siriščević. Sam na šutu je odlično odigrano, međutim šteta za Cibonu. Pik igra Ukića i Delaša, Ukić ostao sam, Lalić je povlačio, jako kritike i na njegov račun poslije tog svjetskog prvenstva, jedan ružan apel. Završena utakmica sa pobjedom Cedevite 80-74. Hey, hey, I'm all shook up.